kafa. Jel fina? Bosanski kafe. Koraci do posla nakon 3 godine izbjegličkog hodanja Adelu i Alaliju nisu teški. 13 mjeseci život izgleda drugačije. Drago mi je svaki dan idem na posao, razumiješ, znam svaki mjesec imam plata, razumiješ, uvijek dijete traži od mene, baba, kada plata? Priliku za novi život pružila moja organizacija Church World Service. Zaposlenje kao kulturni medijator, kulturalni medijator, kod nas to se kaže prevodioc, s čim se ja ne bi složio. Adel nama ne služi samo za prevođenje, Adel nama služi za puno toga, a naročito nam služi u momentima kada ne možemo shvatiti kulturološke razlike između nas i ljudi sa kojima radimo. Bio je primoran napustiti Iran 2015. Sa sinom je u Bosnu i Hercegovinu stigao u junu 2018. misleći da je u Hrvatskoj. Bolest sina i spremnost mještana da mu pomognu odredila je novi dom. Dobio sam bijeli karton, onda poslije bijeli karton, žuti karton, onda dođe vrijeme na intervju, opet vaše pravo vozio i ja sad ja dovozimo u Sarajevo zbog intervju. Onda čekamo 14 mjeseci, došao, hvala Bogu, sam dobio azil u Bosni. Uvijek ja nosim ovaj pasoš ovdje, prezumiješ, zbog dragom je ovaj, vidiš. A ljudi, kolega kaže, što ti nosiš? Kaže, ovo dragom je, uvijek gledam ovaj što pasoš bosanski, razumiješ, eto. Sretno, čuvajte, vidimo se, dođete. Kao magistar agronomije i ribarstva, odmah je prepoznao poljoprivredni potencijal. Hranio sam u Pilću, kaže imam jedan rođak ovdje, ima i kuće, razumiješ, ima još 8 dunuma, ovaj, a 5 dunuma sam sio kuruze, razumiješ, krompir, luk bijeli, čela isto, 110 komada kokoše nosila, uvijek imamo jedan dinar za život. U selu Vikići je upoznao suprugu Emiru. Zajedno su već 2 godine. Desila se ta ljubav i fino mi je sa njim, sretna sam žena. Znači, bez obzira kako god drugi to i prije toga mislili, razmišljali, osuđivali me i svašta nešto je bilo. Nije baš bilo lako. Ali ja sam jednostavno vidjela da u njemu nešto, u njemu ima dobro, da taj čovjek nije pokvaren, nije i ne znam, ja to uvijek kažem, mene sad kad pitaju, ja kažem, ja ne bi njega dala za 100 bosanaca, znači bez obzira, kaže, iz Irana, ono ovo. Znači to je čovjek, znači, koji ima kulturu, koji je obrazovan, koji je prema meni ima poštovanje, ima milost, ima, znači, razumijevanje. Bez obzira što sam ja bolesna, ja 20 godina na dijalizu idem, to njemu, znači, ništa ne smeta. Samo čekam još jedan dokumente ko Bog deke dođe, ja planiram, idemo dalje, dajem kirv, možda moj kirv paše za Emira, ja ću ko Bog dati bubrek, razumiješ. Blizu 85.000 izbjeglica, tražilaca azila i migranata je prema podacima UNHCR-a prošlo kroz zemlju od početka 2018. godine. Iako ih većina izrazi namjeru da zatraži azil, rijetko ko to učini i poput Adela osnuje trajni dom u Bosni i Hercegovini.